Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbane u 8 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman. Naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Svako malo vidimo da novinske članke pune previranja između vodećih političkih ličnosti Bosne i Hercegovine. Prepucavanja se uobičajeno zasnivaju na ustaljenim tematikama. Najaktuelniju bošnjačko-hrvatsku vatru potpalila je godišnjica uspostave takozvane Hrvatske republike Herceg-Bosne. Dok su na jednom dijelu Bosne i Hercegovine zastupljena negodovanja, u isto vrijeme predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine euforično doživljava ovaj dan. Uspostava Herceg-Bosne neosporno je jedan od najznačajnijih datuma novije hrvatske povijesti. Ovaj projekt uveliko je doprinio da smo mi još narod, politički narod koji želi dobiti institucionalnu jednakopravnost. Kroz taj projekt smo ne samo zaštitili hrvatski narod, nego se skrbili o svima onima koji nisu pripadnici hrvatskog naroda na prostoru gdje je djelovala Hrvatska republika Herceg-Bosna i njene institucije. Obilježavanje godišnjice glorificiranjem takozvane Hrvatske republike Herceg-Bosne je sraman anticivilizacijski čin. Tim postupkom se veličaju masovni zločini i etničko čišćenje Bošnjaka i Srba s područja te zamišljene paradržavne tvorevine. Istovremeno to predstavlja izrugivanje žrtvama. Ako se ne prepiru oko historije i ratne tematike, onda aktualiziraju politička pitanja. SDA namjerava tražiti alternativu HDZ-u. Nedavno je istakao bošnjački član predsjedništva. Vječiti optimista Dragan Čović nije dugo čekao na repliku. Rekao sam mu, HDZ i stranke okupljene oko HNS-a uvjerljivo će dobiti izbore. Uvjerljivije nego ikada do sada, ali nam nećeš ti ili takvi kao ti birati predstavnike, niti nam tražiti alternative kao što ste do sada radili. Dakle, hrvatski narod će za sebe odlučivati. Kao šlag na kraju Čović ne može, a da se ne dotakne neizostavne priče, one oko izbornog zakona. Jedina realnost danas je promijeniti izborno zakonodavstvo, posebno odredbe koje je Ustavni sud stavio van snage. U suprotnom će se dogoditi Mostar. Isti taj Ustavni sud je stavio van snage izborna pravila za Mostar i više izbora u Mostaru nema. Drugim riječima, ako jasno ne definiramo kako provesti izbore i implementirati rezultate, izbora neće biti. Iako i ptice na grani znaju da su ova takozvana medijska prepucavanja samo uvertire u predizborne kampanje te mudro prikupljanje glasova, nažalost to je ono što i potpiruje Čovićev optimizam. Svjestan je da se oktobar 2018. približava. Svjestan je da je jedini igrač koji ima dodatne 4 godine pred sobom, koje će vrlo moguće trošiti u predsjedničkoj fotelji. Svjestan je da narod pada na nacionalne provokacije. Ali zašto narod nije svjestan svega navedenog? Kada ćemo konačno postati svjesni političkih igara?